Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u još jedan tjedni izbor. Ovo su vijesti tjedna. Dnevno je više od 4000 novo oboljelih. Velika većina teže oboljelih necijepljeni. Odlučeno nastava do 8. studenog online za sve škole i sve razrede. Održana treća sjednica Gradskog vijeća Slavonskog Broda. Obilježen dan dobrovoljnih darivatelja krvi. Četvrti val epidemije ne jenjava. Ovoga smo tjedna došli do točke kada u jednom danu bilježimo više od 4000 novo oboljelih, sve je više hospitaliziranih, ali zbog ozbiljnosti situacije čini se počeo je rasti broj onih koji se odlučuju na cijepljenje. Stavljamo uz pomoć interventne policije koja nam posudila ovaj šator, sad ga tu postavljamo da bi ljudi imali čekaonicu, ulazi ružna vremena, donekle zaštićeni od vanjskih utjecaja dok čekaju na pregled u akutnoj respiratornoj ambulanti. Ima puno pacijenata, dodatni tim smo angažirali da radi, morat ćemo proširiti uskoro i odjel, COVID odjel sa dodatnim kapacitetima da prebrodimo ovaj novi val koji dolazi, koji se penje sa brojem akutno oboljelih pacijenata. Nešto je bolji odaziv na cijepljenje, tako da smo recimo u ponedjeljak bilo je cijepljenje cjepivom Janssen proizvođača Johnson & Johnson u Domu zdravlja. Bilo je 140 osoba, to je više nego proteklih dana. Jučer je recimo u Novoj Gradišci bilo 200 osoba na cijepljenju Pfizerom. Nisu sve prve doze, ima drugih, ima trećih doza. Budi se polako interes za cijepljenje. Ko se god zatekne na cijepnom mjestu može se cijepiti. Bez obzira ima li hrvatsko osiguranje? To već radimo nekoliko mjeseci. Dakle, ko se zatekne na cijepnom mjestu, slučajno ili najčešće namjerno, bude cijepljen. Možete dobiti uputnicu od vašeg liječnika obiteljske medicine za brzi antigenski test. To možete napraviti bilo kod nas u Nastavnom zavodu za javno zdravstvo u redovno vrijeme od 7 do 9 sati uz uputnicu vašeg liječnika. Prema podacima Ministarstva znanosti i obrazovanja, početkom tjedna u Hrvatskoj je bilo nešto više od 3800 COVID pozitivnih učenika, a u samoizolaciji ih je bilo više od 10000. Kako na dnevnoj razini raste broj novooboljelih, rastu i ove brojke, zbog čega je donesena odluka o ponovnom prelasku na online nastavu i to za sve. Ministar Fuchs dogovorio se sa svim županijskim stožerima i stožerom grada Zagreba da se idućeg tjedna, dakle kada je blagdan svih svetih, kada se škole ovako i onako nisu bile predviđene da rade utorak i srijedu, da se četvrtak i petak odradi nastava online, tako da umirimo ovu školsku populaciju. Nama osobno u školi to zaista nije problem, ide se relativno brzo, možemo to odraditi danas do sutra, platforme, svi razredi su aktivni i prvi razredi su već aktivni u sustavu. Mi to od početka zapravo školske godine držimo u pripravnosti da budemo spremni tako da naši učenici ne gube od nastave, čak i za praktičnu nastavu imamo isto tako pokrivene sav taj dio da oni mogu nekakve vide, uratke i slično odraditi da ne gube te sate. Međutim, pretpostavljam da je svima ipak frontalna nastava prvi izbor. Pa tako je, naravno da nam je drago dok smo tu i da što dulje izdržimo u ovom periodu da smo u školi, a vjerujem da mislim to i djeca isto žele jer su željni od cijele situacije početka pandemije i mislim da je za njih kvalitetnije da su ovdje, ali evo ako se baš ne možemo, imamo tu nekakvu rezervnu opciju na tim internetskim online platformama. Mjerne postaje u Slavonskom Brodu ponovno su proteklih dana bile u crvenom. Međutim, onečišćenje zraka davno je prestalo biti tema broj 1, a o problemu se jedva i priča. Pitali smo zato Brođane kako oni gledaju na činjenicu da gotovo polovinu dana u godini udišu zrak loše kvalitete, što vide kao najveći problem te koja su po njima moguća rješenja. Evo što su rekli. Znate možda da je prošlih dana ponovno zrak od nas u Slavonskom Brodu jako onečišćen? Da, čula sam na TV-u. I ne čudi me, mislim, ništa to ekstra nije. Preporuka manje hodanja, a da se ne diše, to ne mogu. Pa moram priznat da nisam to čula. Jako malo se o tom priča, a građani nekako kao da su zaboravili na taj problem. Pa moguće, evo ja sam prva izgleda zaboravila. Ne pratite više tu temu? Nisam dugo, ali interesira me. Jel pratite uopće više tu temu? Ne. Zašto? Nisam došao do nikakve informacije, ni na televiziji. Jeste čuli da je zrak ponovno onečišćen u Slavonskom? Pa jesam. Što kažete na to? Pa ništa, šta bi rekla, malo. Teže dišemo, ali dobro je.
Nekako su Brođani prestali uopće pratiti tu temu. Pa očito pritisnuti su drugim stvarima, ekonomskim, opstankom, poslom. Za zdravlje moramo svi brinuti, pogotovo u ovo vrijeme pandemije i vremena u kojem živimo. Vrlo važno je brinuti o zdravlju. Tako da to treba na svim nivoima i na sve načine sačuvati, trudi se sačuvati svoje zdravlje. Za petak je sazvana treća sjednica Gradskog vijeća grada Slavonskog Broda. Na dnevnom redu bilo je čak 16 točaka, među njima izvješće o radu i financijska izvješća gradskih trgovačkih društava te radu gradonačelnika. Podsjećamo, ova sjednica trebala je biti održana u zgradi gradske uprave, ali je ipak održana online jer svi vijećnici nisu stigli pribaviti COVID potvrde. Trudio sam se da ova sjednica zaista zbog svoje obimnosti i važnosti ide kao sjednica u živo. I ja isto tako ću, poput kolege Tekića, apelirati na sve vijećnike da, s obzirom da se epidemijska situacija kreće u smjeru kako se kreće, da nam ono što bi bilo na neki način i prema odlukama, dakle, stožera i Vlade Republike Hrvatske, da pribave COVID potvrde i onda zaista nećemo moći i nećemo raditi nikakve drugačije sjednice nego sjednice uživo. Mislim da bi bilo dobro i kao primjer svim građanima grada Slavonskog Broda da se gradski vijećnici cijepe i da na taj način spriječimo ovo što se događa. Upravo smo dobili podatak, danas je 4392 novo oboljela u Republici Hrvatskoj. Prema tome vi trebate biti primjer drugima i onda nećemo imati problem održavati sjednicu ovdje gdje je predviđeno. Smatramo da se sjednica mogla i trebala održati ali živo, jer i vi i svi ovdje prisutni znamo da se sjednica mogla održati na nekoj od ustanova ili prostora u vlasništvu grada, pa su nam razlozi navedeni u zaključku, odnosno odluci o održavanju videokonferencije koja je priložena uz ovaj dnevni red neprihvatljiv. Na svečanoj sjednici Gospodarskog vijeća Županijske komore Slavonski Brod dodijeljene su u četvrtak nagrade Zlatna kuna te su dodijeljena i priznanja tvrtkama i institucijama koje u ovoj godini obilježavaju jubilarne obljetnice svoga poslovanja. Iako je bila teška i izazovna i ostvarili smo znatan rast u odnosu na 19. koja je, ako gledamo ukupnu Hrvatsku, ove godine dostižemo neke rezultate koje smo imali 2019. Mi smo 2020. imali porast u svakom pogledu od broja zaposlenih, prihoda i dobiti prije i nakon oporezivanja. Slavonski Brod peti je na popisu gradova u Republici Hrvatskoj s izgrađenom punionicom na stlačeni prirodni plin koja je s radom krenula ovoga tjedna. Novo izgrađena punionica, prema riječima investitora, najbolji je kompromis između ekoloških karakteristika, dostupnosti energetskih resursa i tehnološkog razvoja. Nalazi se na važnom geografskom i prometnom položaju, a korisnicima donosi značajne uštede. Spajate. Vraćate se tu, idete na takomak. Ovo vam je plin koji građani koriste za grijanje. On je energetski puno jači. Od ovoga veću kilometražu prelazite. Budući da smo mi u zadnje dvije godine, od kad radimo ovaj projekt intenzivno, bavili se znači i samim uspoređivanjem u odnosu na konvencionalna goriva, tako smo došli do zaključka da 40% štedite u odnosu na benzin, 30% u odnosu na dizel, 20% u odnosu na UMP. Ti znamo da je Slavonski Brod dosta opterećen s emisijama štetnih plinova, znači evo je jedan naš mali doprinos znači u tom smjeru. Znači, budući da ta vozila znatno manje imaju emisije štetnih plinova u odnosu na klasična vozila, na benzin i dizel, znači evo, po tom smjeru je taj projekt vrijedan. Zlatni Cekin već gotovo 28 godina brine za djecu s teškoćama u razvoju. Jedinstvena je to ustanova takve vrste koja rehabilitaciju pruža brojnoj djeci te pomaže roditeljima na području cijele Slavonije pa i šire. U ponedjeljak je u njihovim prostorijama bilo svečano. Izvršena je primopredaja vlasničkih i osnivačkih prava sa dosadašnjeg Franjevačkog samostana u Slavonskom Brodu na karitativno društvo Kruh Svetog Ante Franjevačke provincije Bosne Srebrene. Želimo evo ovom prigodom samo zapravo nastaviti svoju višestoljetnu
Franjevačku opredeljenost prema siromasima, prema potrebitima, prema ranjivim skupinama. A ako iko evo, se nalazi u toj kategoriji, nažalost, ljudi i osoba, to su ovdje tek rođeni ili oni u djetinjskom razvoju i koji imaju poteškoće u razvoju. Centrala Kruha Svetog Ante je u Sarajevu, ali ispostava te humanitarne karitativne organizacije je u Zagrebu. I oni su preuzeli osnivačka i vlasnička prava nad Zlatnim cekinom. Znamo da je tu brojnih korisnika i na dnevnoj, na tjednoj, mjesečnoj pa i višegodišnjoj bazi. Mi to vratimo Bosne Srebrne sa dosadašnjim rješenjima, ne možemo dalje ovako, a mogućnosti su ovdje doista velike i mi želimo te mogućnosti predočiti im, otvoriti oči i srdačno ljubazno zamoliti da nas predvide u svojim budžetima i u svojim evo, resursima. U ponedjeljak je bio dan dobrovoljnih darivatelja krvi. Još jedna je to bila prigoda za zahvalu i odavanje priznanja višestrukim darivateljima koji su krv darivali 50, 75, 100, čak i 125 puta. Od 3400 doza krvi koji je bio plan u uvjetima COVID-a i silnih ograničenja, mi smo ispunili plan 95%, što je doista zadivljujuće s obzirom da znamo kakve su okolnosti bile ograničenog kretanja. Dok sam živ i zdrav, nadam se da ću davati dalje. Nikako herojstvo nije. Čak sam negdje pročitao da smo mi nacionalno blago. Ja sam se smio pola sata. Mislim, čujte, toliko ljudi ima koji rade neprimjetno, da i ne vidi niko 30, 40, 50 godina, niko je nikad ništa nije pitao, a oni samo zatajno rade. To su za mene heroji, volonteri Crvenog križa, doktori, bolnički, medicinske sestre, medicinsko osoblje od portira do ravnatelja, koji svakodnevno se brinu za nas. Dokle mogu, ja idem, dok može. Što biste poručili mlađim generacijama? Pa, ja sam svoju unuku dovezla, sin mi daje, ali manje puta, da se niko ne plaši, da dođu svi kogod može, jer ima puno ljudi kojima je potrebno to. I ja sam uključio svog sina, svoju unuku i oni su postali davoci, a i govorim se ima dajte prvenstveno, ako ništa drugo, pregledat ću vas, jeste zdravi ili niste, pa ćete znati, ali to je jako humana stvar, sama pomisao da ćete nekome pomoći s tih 2, 3, 4, 5 deca krvi. To je jako lijepa stvar u životu. Lijepo je da vas osjeta i zahvala na neki način. A je. Hvala im. I nadam se da ćemo se sresti ponovo 100 puta kad budem dao. Davanjem doze krvi zapravo spašavamo nečiji život, darujemo nekom nadu za stanje bolesti i zapravo kažemo, evo, to je ono što ja mogu učiniti najbolje od sebe. Jer ono je tko daje krv, zapravo daje najbolje od sebe što može drugoj osobi pomoći. Devetu godinu za redom Hrvatski institut za povijest, podružnica za povijest Slavonije, Srijema i Baranje u Slavonskom Brodu, raspisao je natječaj i dodijelio nagrade za najbolji znanstveni rad mladih povjesničara. Ove je godine na natječaj pristiglo 6 radova, a stručni je sud odabrao i nagradio 3 najbolja. Ove godine smo imali 6 radova koji su došli na natječaj koji je bio otvoren tijekom nekoliko mjeseci od ožujka do srpnja. I od tih 6 naši ocjenjivači su izabrali 3 kao najbolja. Postoji honorar, odnosno mala financijska nagrada koja iznosi za prvu nagradu 2000 kuna, za drugu 1400, za treću 800 kuna. Skoro svi naši nagrađenici, odnosno njihovi radovi, nakon dodatnog recenziranja budu objavljeni u našem časopisu. Samo to pitanje Slavonija, kako je hrvatsko ime na kraju nadišlo to slavonsko, zašto smo mi danas Hrvati, država Hrvatska, ne Slavonci, Slavonija je zanimljivo i sigurno da će biti još puno istraživanja, ima prostora. Saznanja koje se ranije javljaju historiografije, ali nisu možda bili egzemplificirana konkretno, a znači u konkretnom radu, recimo, znači, to je kraj 6. stoljeća, za Slavonsku vojnu krajinu sam uspio sad pokazati da je većina populacije, znači, bila slavonska, znači da je u ovih germanofonih elemenata bio uglavnom utvrdama i što se tiče strukture imena da prevladavaju nekakva kršćanska tradicionalna imena, Marko, Ivan i slično. Tako da, znači, analiza nekakve imenske strukture, koliko ima nekakvih slavenskih imena, recimo kao Ilija, koliko ima ovih novozavjetnih kršćanskih imena.
U Muzeju Brodskog Posavlja ovoga je tjedna otvorena izložba posvećena najstarijem građanskom društvu u Slavonskom Brodu. Riječ je o Hrvatskom pjevačkom društvu Davor, koje je ove 2021. godine slavi veliku obljetnicu, 150. godišnjicu osnutka. Sva ova ostavština koju imamo rezultat je jednog domoljubnog, rekao bi, mara ili brige članova Davora koji su zapravo u svojim privatnim arhivama čuvali, ljubomorno pazili i čekali da dođu jedna bolja vremena. Uz te zaslužne pojedince iz našeg grada veliku tu važnost odigrao i Franjački samostan na Slavonskom Brodu. Usprkos svim opasnostima zbog prijašnjeg režima koji su i samostalnim fratrima bio izrazito nesklon, fratri su našli načina kako u dijelu svog arhiva pokriti, ja bih rekao možda u nekim vremenima i sakriti, također Davorove značke, Davorove lente. Davor je po redu osnovan nakon Karlovačkog zbora, Zagrebačkog kola, Osječke lipe i zbora iz Križevaca. Recimo, Varaždin danas neuporediv sa kulturnim programom sa Brodom, dobio društvo 75. godine. Da je Split dobio, ne znam, 83. a Dubrovnik 90. neke. Sutra je blagdan svih svetih. Ovaj tjedan za mnoge je zato protekao u pripremama. Kakve su cijene danas na tržnici? Pa dobre su. Cijene meni cvijeća? Pa po prilici koji prošle godine. Evo, 50, 30, 20, nije nešto preterano. Sve poskuplje, ako i ovo malo poskupi, to je jedno 10-20%, nije više. Podnošljive cijene uglavnom, tako da si može svako priuštiti po nekoj svojoj cijeni koja mu može odgovarati. Vama nije skupo? Pa, kaj može biti jeftinije, ali ne možemo tražiti ljudi, ipak to treba uzgojiti. Za kraj ostale su još vijesti iz sporta. Niti u sedmom kolu kuglači Slavonca iz Bukovlja nisu došli do pobjede na domaćem terenu. Pobjedu je iz Kuglane Vijuš odnio Zabok, koji je slavio s 5-3, te je pobjednika odlučio ukupni zbroj Čunjeva, koji je za 17 bio na strani gostiju. Sezona je praktički tek počela, 5 kola je odigrano, ovo je 6. Mi smo došli ovdje naravno pobijediti, ali znamo da je napeta utakmica, evo vidi se, sad je zadnji set upravo počinje i evo mi smo probali s prva 4 igrača napasti Bukovje i evo ga, nadam se da bude se to isplatilo. Evo, zadnji par sat igraju dva mlada dečka koja su tek počela praktički trenirati i evo nadamo se pobjedi. Sad ćemo vidjeti zadnji blok za 10 minuta, utakmica gotova. Jako sam uzbuđen, bilo mi jako drago kad smo čuli od našeg trenera da ćemo bacati sin i ja u prvom paru. To je ispunjenje svih mojih snova. Nažalost, ja sam pobjedio, on je izgubio, reću nažalost, ja sam ja više volio da on pobjedi, ja izgubim, ali evo nema veze. Dobili smo 1-1 u tom prvom paru i dali ekipi šansu da se bori do kraja. Kao što vidite, napeto je.